Božo Vrećo, gost emisije Prva intervju. Muzičar anđelskog glasa o svom putu od arheologa do jednog od najboljih izvođača sevdalinki. Sevdalinka je definitivno moja iskopina. Iskopina koja mu je donijela armiju obožavalaca i izrodila uspješne muzičke saradnje i jednu sa Vasilom Hadžimanovim i pjesmu Koli noća smiluje ti kosu. Da ništa više u životu ne stvorim, a da ne zvuči onako prepotentno. Ali mislim da će ta pjesma preživjeti sva vremena. I sam Božo je preživio mnogo toga. Porodičnu tragediju, ljubavni brodolom, razne osude. Sve strijele koje su poletile ka meni, one su se slomile u zraku. Jer kroz život se vodi mantrom. Sve dok hodam i dok čujem, dok osjetim i dok vidim, da sam najsretnije biće na svijetu. Nedjelja u 20:10 na Prvoj.